Dobra vam večer sa stadionom u Maksimiru. Prekrasan ugođaj, stadion ispunjen gotovo do posljednjeg mjesta. Dakle, više od 50.000 ljudi. Ovdje je atmosfera odlična, pjeva se, navija se. Mi bili tu predstavljeni i sada svakog trenutka možemo očekivati početak utakmice. Prije toga vidjeli ste i prisjećanje na prošlogodišnji kup, Hrvatski nogometni kup koji je osvojio Inker, pobjediši tada u finalu Hašt građanski u dvije utakmice, 1-1 i 1-0. Da, s obzirom da je malo vremena preostalo, da vas upoznamo sa sastavima. Za Kroaciju danas će igrati, bio je prijavljen sa brojem 1 Dražen Ladić, ali njega nema ga, evo još na našem natpisu je tu. Evo i utakmica je odmah počela sa jurišem plavih i sa upadom i od pauzi. Dakle, Dinamo, to je Kroacija u lovu za onim gubitkom od Stanić. Stanić prolazi u sredini, ima Vlahovića. Vlahović vraća i kakav je to promašaj u blizini gdje se događaju Halilović. Rušen Stanić. Vlahović. Koliko prekršaja, inače nogometa neće biti. Vlahović. Vlahović i rukom je igrao Banjić. Banjić je igrao rukom. Da vidimo kako je nastao taj 11-terac. Pogledajmo sada u miru to, da vidimo. Da, opet glavni akteri Goran Vlahović i Vatroslav Mihačić. Vlahović 1-0 vodi Kroacija. To je taj gol koji je Kroaciji puno trebao. Viković sad je ispred njega, a sada nastavak odmah, bit će žešći, odmah se slavi tamo na treći čin jedne tročinke. Ovo je gotovo već epilog u prvom činu, prvo finale u Splitu. 4-1 za Hajduk, Kozniku, Jeličić, Kozniku, Novaković te Stanić u prvenstvu 35. 2-1, Hlape bacio lopta, ide napred Ačić, desno mu je Gašpar, još Ačić sam, sad je dao Gašparu, Gašpar Jozo. I u naletu je bio Mario Stanić. Nepotreban faul, znam i ja da nema potrebnih faulova, ali ono skoro bi se reklo faul bez ikakva. Napred prema Kozniku, Mornaru, Rapajiću, Jeličić. Veća hrvatska kluba od dvije momčadi koji igraju zaista u veličanstvenom ambijentu, da svi žele pobjedu, ali treba čuvati svoje sportske kolege, svoje sportske prijatelje, nogometaše, jedni druge. Najavio da će Kroacija ovdje pobjediti 3-0, da će osvojiti kup, iako mu ništa ne ide na ruku, ne igraju mu već tu loptu. Nema ko prihvatiti ovdje. I Rapajić. I to je u naletu opet bio Kozniku. A došli su 16-terac Panade. Adžić. Dobar prolaz Adžića. I Miše ga ruši s leđa. Miše je napravio nekoliko uzastopnih prekršaja. Bude li neki oštriji, mislim da i njemu prijeti žuti karton. Adžić i Halilović su dupe lopte. Adžić. I Beosud izgleda da je tamo nešto uletjelo iz gledališta sa istočne tribine. Neki sitni predmeti. Količev. Koliko vidim po gestikulaciji, Beusan ušao je Šimić, šestog izaći startuje Kozniku, ali to ćemo tek vidjeti, pogledajmo. I opasno je, tamo je sada Mario Stanić na lijevoj strani.
Ovdje Vlahović i Vlahović opasno. Blaževića nema te prilike. Beusan nije 30 sekundi je produžio, iako je bilo dosta prekida. I Čire Blaževića na čijem licu se baš i ne može pročitati šta se sve događa u njemu. I evo počinje ta najavljena bakljada koju priređuju Bad Blue Boysi na jugu i na istoku. Lijepa slika i skandiranje ono od koje smo navikli od Bad Blue Boysa. Dinamo, Dinamo. Evo da čujemo, približava se Nikola Kristić, vidim tamo Miroslavu Blaževiću, da čujemo kako će igrati Croatia u drugom poluvremenu. Gospodine Blaževiću, drugo poluvrijeme tričano. Sve ćemo u tome uspjeti. Pazite, to je samo ono što mi želimo, ali u nogometu se stvarno nikad ne zna. Bitno je po meni da ne primimo gol, jer ova utakmica se može odlučiti u zadnjih 15 minuta. Koliko ste zadovoljni igrom vaših igrača? Silvio Marić i da vidimo, Nikola, je li imaš tamo informaciju dolje koji je ostao u slačionici, ko ne igra? Dario Šimić igra sa brojem 2, ostao je u slačionici. Onda je ovo sasvim sigurno Gašpar, ima na desnoj strani Adžić, Stanić, Pakasin je to promašio. Da nema, ulazi Pakasin i promašio. Prolazi kroz trojicu, ali tu je Butorović, Adžić, izvrsna obrana Mihačića i Gašpar. Vlahović odmah iz prva i Mihačić. Lopta naprijed. Hajduk se, mora se reći, obranio uz nešto sreće od ovog poziva zdravstvenu ekipu da dođe do nervira igrače Croacije, ali tu je došao i nervozni Kozniku, se umiješao u to. Beusa sada ima velike muke da smiri tu situaciju. Naravno da su živci napeti, ali kažem, toliko je utakmica korektna, imbo se nekakvih ispada, da treba se to smiriti. Sad je uletjela jedna raketa ravno tamo među igrače koji odmah to vraćaju tamo na tribinu otkud je došla. To je pošiljka vraćana pošiljaocu. Vrijeme, sve je manje šansi za taj veliki preokret koji priželjkuju. Da, upravo tako. Gašpar gubi riskantno, loptu ide Miše, da li će nas stići Istanić? Miše je to. Borović je sam na lijevoj strani. Stanić solira, ide među četvoricu, prolazi Stanić. Stanić na drugoj strani je Vlahović i Adžić. I Adžić, da vidimo, Beusan sudi 11-terac. Da li? Da. 11-terac, oboren je bio Adžić. Hajdukovci još protestiraju drugi 11-terac na utakmici. Je li to bio Adžić ili Marić? I Vlahović je bio u toj akciji. Izgubio zrak. Pogledajte još jednom. I nogom. Goran Vlahović i Mihačić. Vlahović. I ovo puta Vlahović. Vlahović iz 2-11-terca smanjuje prednost Hajduka na 4-3. 2-0. To je ono otprilike što se priželjkivalo u plavom taboru, a ono čega se plašio bijeli tabor. Nikola, je li panika? Što vraća i Koznik utrčava. Ibrahimović kao treći branič. Mornar i netočan Mornar. 9. minuta, 79. minuta je to. Jeličić, puno prostora otvorenog za Koznikua. Nema, nije digao Bebek offside Kozniku i da li je ovo kraj utakmice Kozniku i pogodak za Hajduk. Pogodak za Hajduk, sada će biti vatre prema Bebeku. 2-1 u Zagrebu i sada se može reći da je gotovo kod Hajduku. I sada je praktično Hajduk osvojio kup.
Kroacija bi trebala u ovih 7-8 minuta. Zna da je Hajduk sasvim blizu konačnoj pobjedi i osvajanju tog velikog trofeja. Napad bijelih, u sredini je Erceg i računica Erceg. Erceg je promašio i Paradić. Utakmicu dosta vremena, nema to utjecaja na rezultat, ali zaista nije odigrano 45 minuta. Evo, cijeni gledatelji, čestitamo od srca Hajduku. 12 za Kroaciju, rekao bih da su postale. Svaka čast. Svaka čast, Slavene, hvala lijepo. Samo da vam kažem, nama je prije utakmice bio cilj da postignemo goditak. Mislim... Taj bravo odnosi i na jedne i na druge. Igračima Kroacije također plješću njihovi navijači, otišli su pozdraviti one koji su na jugu, njihove najvjernije navijače Bad Blue Boyse. Zaista su pokušali sve, junački su se borili i pokušali, rekao bih, podnijeti nemoguće bez četvorice prvog timaca pobijediti super jakoga Hajduka gdje i pobjednike kupa. Mislim da je sada već vrlo blizu, je već Ante Miše koji će primiti taj pokal. Primanje pokala i poraženi trče počasni krug za borbu. Poštovani sudionici veličanstvenog finala Hrvatskog nogometnog kupa, čestitam vam u ime predsjednika Hrvatske države, doktora Franje Tuđmana, na viteškom nadmetanju i prekrasnoj nogometnoj priredbi. Na poseban način čestitam Hrvatskom nogometnom klubu Hajduk, pobjedniku ovogodišnjeg Hrvatskog nogometnog kupa. Čestitam također igračima nogometnog kluba Kroacija na viteškom držanju i nadmetanju, kao i na osvojenom prvenstvu Hrvatska na udar. Dopustite mi da u ime predsjednika doktora Franje Tuđmana uručim ovo pobjedničko znamenje nogometnom klubu Hajduk. Evo i tog trenutka, predaje najznačajnijeg trenutka ovog velikog čina. Čin bi bio veći kada bi i onaj dio gledatelja koji je pučkao, snašao sportske snage i pljeskao srdačno koje se iz plavog tabora žele uputiti Hajduku. Evo, uključit ćemo se u izjavu gospodina Blažovića. Jer on nam je zabio četvrti presni gol. Da to nije bio slučaj, mi bi danas sa 2:0 sačuvali naš kup. Ali hvala vam i još jedan put više, ovo neka bude upozorenje onima koji određuju suce, da oni moraju biti sastavni dio jednog spektakla i jedne objektivne, rezultatski izražene ocjene, a ne da ima neki utjecaj. Sa 2:0 mi smo pobjednici i mi bi zatvorili igri i tada bi ostalo 2:0.